الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا. السلام عليكم. Ljudi na ovom svijetu su različiti i razilaze se u mišljenju po pitanju mnogih stvari. Međutim, postoji jedna stvar, jedna činjenica oko koje su svi složni. Odakle god ljudi bili, koje god vjere bili, svi su složni oko ovoga, a to je smrt. Svi ljudi na ovom svijetu su složni oko toga da jednog dana čovjek mora umrijeti. Bileži Ibnu Mađe da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike upitan: Allahu poslaniće, ko su najplemenitiji i najpametniji ljudi? Pa odgovara poslanik sallallahu alaihi wa sallam: oni koji se najviše sjećaju smrti i koji se najviše pripremaju za nju, to su najpametniji ljudi. Pa koliko god ti bio inteligentan i uspješan, nisi pametan ako ne shvataš suštinu života. Ako ne shvataš da svaki životni put vodi ovom cilju. Da svaki životni put vodi ovoj kući. Pitanje je samo u šta će se ta kuća za tebe pretvoriti. Jer ona, kada ljudi budu stavljeni u ove kaburove, njihovi kaburovi ili će postati dženetske bašte, ili će postati mjesta na kojima se ljudi kažnjavaju. Ali prije svega ovoga, ljudi će u kaburovima biti ispitivani. Kada čovjek bude stavljen u kabur, biće mu postavljena tri najosnovnija pitanja. Tri pitanja na koja zna odgovoriti svako dijete. Međutim, ovaj ispit će i pored toga biti jako težak. Kada čovjek bude stavljen u kabur, doći će mu dva meleka koja će ga pitati: Men rabbuk? Ko je tvoj gospodar? Ma dinu? Koja je tvoja vjera? I men nebijuk? Ko je tvoj poslanik? Vjernik koji je bio na dunjaluku vjernik, odgovorit će na ova pitanja, pa će mu se kabur proširiti, postati dženetska bašta i gledat će svoje mjesto u dženetu. A čovjek koji je bio nevjernik ili munafik, govorit će: a, ne znam, ne znam. Pa ova pitanja, iako su teoretski lahka, ispit će zapravo biti jako težak. Kako je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: obaviješten sam da ćete biti iskušavani u svojim kaburovima kao što je iskušenje Mesiha Dejjala ili približno tome. Pa ova pitanja, iako su lahka, na njih neće moći da odgovori svako, osim onoga koji se u svom životu iskreno sjećao svoga gospodara, onoga koji je bio iskren u svojoj vjeri i onoga koji je iskreno slijedio svoga poslanika. Zato nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje da se često sjećamo smrti i da se za nju pripremamo. Zato nam je preporučio da obilazimo mezarja. Zato nam je obećao toliku nagradu za onoga ko klanja i isprati dženazu. Pa kaže da onaj ko klanja dženazu ima kirat, brdo dobrih djela. A onaj ko još isprati dženazu ima dva kirata, dva brda dobrih djela. Sve to da bi čovjek uzeo pouku iz ove smrti. Da bi čovjek zamislio sebe na mjestu onoga mejita kojem se čini gasu. Na mjestu mejita koji je na tabutu u kom se klanja dženaza. Na mjestu mejita koji se stavlja u kabur i na kojeg se baca zemlja. Jer neminovno je da će svaki od nas jednog dana doći na to mjesto. Kaže Alija radijallahu anhu: inna dunja irtehalet mudbira. Zaista se dunjaluk okrenuo od nas i polako odlazi. Wa inna l'akhirata irtehalet mukbila. A ahiret se okrenuo prema nama i dolazi, prilazi. Wa li kulli minhuma banun. A oboje imaju svoje sinove. Takunu min abanai al-akhira wa la takunu min abanai dunya. Pa budite od sinova ahireta, a nemojte biti od sinova dunjaluka. Li anna al-yawm amal bila hisab. Zato što je danas djelo bez polaganja računa. Wal ghadan hisab bila amal. A sutra polaganje računa neće biti moguće djelo. Molim uzvišenog Allaha da nas učini od onih koji se pripremaju za smrt i koji se stalno nje sjećaju, pa da budemo od onih za koje poslanik alejhi selam kaže da su oni najpametniji ljudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.